Dobar dan, Mateo. Kako ste danas? Dobro. Moram razgovarati sa gospođom Sharon. Bok! Što radiš ovdje? Mogu ti pomoći? Odmah ću provjeriti je li gospođa Sharon trenutno slobodna. U redu, hvala. Ne brini se, Amanda. Budem ja. U redu, gospođica Ambar. O čemu želiš pričati s kumom? Mislim da dobro znaš. Ne znam. Nešto si krivo čuo, Mateo. U svakom slučaju nije lijepo prisluškivati o čemu drugi ljudi razgovaraju. Zar te tvoji nisu odgojili? Ambar, mene nećeš ismanipulirati. Ovaj put će se saznati istina. U redu. Reci još što god hoćeš. I onako ti neće povjerovati. O čemu razgovarate? Što ja to neću povjerovati? Hoćeš li ti reći istinu ili ću ja? O čemu razgovarate? Recite već jednom o čemu je riječ, ne mogu gubiti vrijeme. Ne, garantiram vam da ne gubite vrijeme. Morate saznati istinu. Ne želim da iko naškodi Luninoj obitelji bez razloga. Govori, Ambar, molim te. Ajoj, pardon. Nisam vas htjela prekinuti. Samo sam htjela razgovarati s vama prije nego što odem. Čini mi se da danas svi žele razgovarati sa mnom. Dobro, recite već jednom. Ambar, kreni. Što mi imaš za reći? Onda, da joj ja kažem? Dosta neizvjesnosti. Pričaj. Riječ je o kristalnom labudu. Odmah sam zavoljela to umjetničko djelo, tako predivno, jedinstveno. Divila sam mu se svaki dan. Nisam ga mogla prestati gledati. Ubrzaj. Da. Jednog dana sam prošla i htjela ga vidjeti bolje. Pa sam ga uzela. I kad sam ga podigla da ga bolje pogledam, pao je. Da, pao je i slomio se. Bila sam strašno nervozna, nisam znala što da radim u toj situaciji. Jako sam se bojala da će se ljutiti na mene. Labud je vraćen u savršenom stanju. Da, jer sam se potrudila pronaći draguljarnicu gdje je izrađen i dala napraviti novi. Uvijek sam imala dobre namjere. Nisam htjela da itko sazna. U stvari, na dan kad sam ga htjela vratiti na njegovo mjesto, čula sam da dolaziš i uspaničila se. Morala sam riješiti situaciju najbrže što mogu i tada sam ga stavila u sako koji je bio u kuhinji. Nisam imala pojma da je taj sako Miguelov. Kasnije sam zaboravila sam ga izvaditi. Ali vjeruj mi da nikad nisam imala namjeru nekom naštetiti ili povrijediti ikog. A najmanje Luninu obitelj, jer Luna mi je prijateljica. Shvaćaš li koje su posljedice ovoga? Tvojom krivicom su nevini ljudi optuženi za krađu. Da, naravno da sad shvaćam, ali stvarno to nije bilo namjerno. Dovoljno. Poslije ću pričati s tvojima, Luna. Sad moram pričati sa svojim kumčetom. Nasamo. Da. Mateo, molim te. Ne mogu vjerovati u kakvu si me neugodu dovela. 100 puta se ispričavam, kumo. Stvarno nije bilo namjerno, znam da je to što sam učinila jako loše. Što ti misliš, da ćeš meni lagati? Ja nisam poput njih, varaš se. Taj labud je bio unikatan komad, ne može se nabaviti u draguljarnici. Ovo je samo još jedna od tvojih laži. Što da ti kažem? Učila sam od najbolje. Trebaš biti ponosna na mene. Ne. Osjećam se iznevjereno. Ništa nisi shvatila. Znaš koliko vrijedi moje vrijeme, a primorala si me da ga gubim tražeći nešto što si ti sakrila. Sve to zbog jedne obsesije tvog hira usmjerenog protiv kćeri zaposlenika. To nije obsesija niti hir. Mislila sam da si inteligentni, ali si me razočarala. Ja ću ti pokazati kako da se ponašaš. Učit ćeš iz svojih grešaka. Sad se povuci u svoju sobu. Kasnije ću te obavijestiti o tvojoj kazni. A razmislit ću jako dobro.
Jer to mora biti nešto što nećeš zaboraviti nikada!